povratili. Sada veliki dio toga zapravo nismo mogli pojaviti od ovdje situacije. I bitka je bila stravična. Ogroman sukob, ogroman broj ljudi je poginulo. Also stehe nicht. Zdravo živo, putniče, namerniče. Otkud ti ovim krajevima? Аз съм търговец в Плеска. Отивам си в Плеска. Нямате работа с мене. Bugar. Ne, Mađar. Vasili! Яра! Megyek hazám. Zaspojanko pod jablanom, mile moje drage, lepe moje crne oči,